uništio je grijeh. Ustajući iz groba, pobjedio je smrt. Ponizno mu stoga kliknimo svi zajedno govoreći: Ti si Gospodine život i uskrsnuće naše. Ti si Gospodine život i uskrsnuće naše. Kriste, Sine čovječi, Ti si umirući na križu svojoj muci pridružio majku i u svom uskrsnuću ispunio radošću. Pridigni sve potištene i učvrsti ih u nadi, molimo Te. Ti si Gospodine život i uskrsnuće naše. Kriste, Sine Boga živoga, Ti si Lazara uskrisio od mrtvih. Podigni nike koje si otkupio dragocjenom krvlju i obdari ih vječnim životom i slavom, molimo Te. Ti si Gospodine život i uskrsnuće naše. Kriste, tješitelju ožalošćenih, Ti si uplakanoj majci udovici uskrišenje mladića otro suze. Utješi sve koji oplakuju svoje pokojne, molimo Te. Ti si Gospod život i uskrsnuće naše. Kriste, otkupitelju, prosvjetli one koji su beznadni jer ne poznaju Tebe. Daj da uzvjeruju u uskrsnuće i u život budućega vijeka, molimo Te. Ti si Gospodine život i uskrsnuće naše. Kriste, svjetlo svijeta, Ti si slijepcu od rođenja darovao vid i udjelio mogućnost da Te gleda. Otkri svoje lice ovim pokojnima koji prebivaju na ovom mjestu, molimo Te. Ti si Gospodine život i uskrsnuće naše. Moleći na nakane Svetog Oca za naše pokojne te za sve koji ovdje prebivaju, zajedno u Kristu molimo On. Oče naš, koji jesi na nebesima, sveti se ime Tvoje, dođi kraljevstvo Tvoje, budi voda Tvoja, kako na nebu, tako i na zemlji. Kruh naš svakdanji daj nam danas i otpusti nam duge naše, kako i mi otpuštamo dužnicima našim. I ne uvedi nas u napast, nego izbavi nas od zla. Zdravo Mario, milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena Ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe Tvoje, Isus. Sveta Mario, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na času smrti naša. Slava Otcu i Sinu i Duhu Svetom, kako bijaše na početku, tako i sada i vazda i vijeke vijekova. Svim vjernim mrtvima pokoj vječni darujem, Gospodine. I svjetlost vječna svjetlja njima. Počivali u miru Božjem. Amen. Pomolimo se. Svemogući Bože, želio si da naš zemaljski život bude hodočašće k Tebi. Primi naše molitve za sve koji su završili ovaj zemaljski hod, koji su s Kristom umrli i pokopani ovdje čekaju blaženu nadu Kristova dolaska. Njegovim si ukopom i pobjedom osvetio ove grobove. Udijeli milostivo da Te svi oni dovijeka slave, a nas nauči brojiti svoje dane. Daruj nam mudro srce koje u smrti ne gleda kraj, već početak besmrtnog života u zajedništu Duha Svetoga kojega nam daješ za nasljedovanje svetih u Kristu, Gospodinu našemu. Amen. Gospodin s vama. Blagoslovio vas i čuvao svemogući Bog, Otac i Sin i Duh Sveti. Amen. Idimo i ostanimo u miru. Hvala. Ukoliko neko ima svijeće, možete ovo položiti, pa ćemo onda i vijence od spomenika položiti.